Dobrodošli u usporedivo bolji podcast by Compare.hr, prvi hrvatski 100% AI podcast. Danas pričamo o nečemu što često buni ljude kod kredita, solemnizacija ugovora. Što je to uopće, zašto nam treba i naravno, koliko košta. Malo smo istraživali, gledali smo članak na Compare.hr, pa ajmo to raščlaniti. Dakle, za početak, što je ta famozna solemnizacija? Pa najjednostavnije rečeno, to ti je kad javni bilježnik ovjeri ugovor o kreditu. I važno je znati, to plaćaš ti kao korisnik kredita, tek nakon što ti banka odobri kredit. Znači, dobijem kredit i onda još platim i to. Ali čemu to služi, osim što, košta? Pa da, košta, ali ima zapravo dvostruku ulogu. Jedna je za banku, taj solemnizirani ugovor ti je kao ovršna isprava. Ovršna isprava. Što to znači za banku? To znači da ako, ne daj Bože, dođe do problema s otplatom, banka može puno lakše pokrenuti naplatu. Ne trebaju i duga parnica. To je banci, sigurnost. Ali, pazi sad, ima i druga strana jako bitna za tebe kao korisnika. Javni bilježnik tu nije samo da lupi pečat. On mora provjeriti je li ugovor po zakonu i, što je ključno, mora objasniti i tebi i banci što unutra piše, koje su posljedice. Aha, znači on ti kao prevede taj pravni jezik. Da. Da znaš što potpisuješ. Upravo to. Pomaže da stvarno razumiješ u što ulaziš. Nije loše, jel da? Pogotovo kod velikih iznosa. Definitivno zvuči korisno. Sad, jel se ta solemnizacija radi baš za svaki kredit ili samo za neke posebne? Tu je kvaka. Ne radi se za svaki. Najčešće je to kod stambenih kredita, znači kad kupuješ stan ili kuću, i općenito kod kredita na veće iznose. Radi se nakon odobrenja, to smo rekli, ali treba i ako mijenjaš nešto bitno u ugovoru, recimo prefinanciraš kredit. A za manje kredite? Neki gotovinski, na primjer? Za manje iznose, često je dovoljna sama ovjera potpisa, znači puno jednostavnija stvar. Dobro, ovo je bitno razlikovati. Možemo malo detaljnije. Koja je točno razlika ovjera potpisa i solemnizacija? Može, naravno. Ovjera potpisa to ti je kad odeš kod bilježnika i on samo potvrdi da to ste vi potpisali, to je vaš potpis. On ne gleda što piše u papiru koji potpisuješ, samo identitet i autentičnost potpisa. To je to. Znači, samo da sam ja. Baš tako. A solemnizacija? To je druga priča. Tu bilježnik mora pročitati ugovor, provjeriti jel sve po propisima, jel zakonito, mora se uvjeriti da ti kužiš što potpisuješ. I tek onda taj ugovor dobiva onu snagu ovršne isprave, onu važnu za banku. Jasno, puno temeljnije. Ok, idemo na ono što sve zanima, cijena. Koliko košta ta temeljna provjera? Cijena, ovisi najviše o iznosu kredita. Što veći kredit, veći i trošak solemnizacije. Ali utječu i druge stvari, koliko je ugovor kompliciran, koliko ima strana i tako. Članak na Compare.hr daje neke okvire. Recimo, za kredit od 50.000 eura to bi te moglo koštati oko, ajmo reći, 290 eura. Za 100.000 eura već smo na nekih 530 eura. A za 200.000 cifra ide i do otprilike 800 eura. To nisu baš mali iznosi, znači to je značajan trošak. A pretpostavljam da to nije sve kad dižeš stambeni kredit. Ima još toga, jel tako? Da, nažalost često nije kraj. Solemnizacija je velika stavka, ali spominje se u članku još toga. Recimo, procjena nekretnine. To radi sudski vještak. Može koštati i do 200 eura. Neke banke to nekad i pokriju, ali nije pravilo. Ok, procjena, što još? Onda, polica osiguranja nekretnine. To je obavezno kod stambenog kredita. Štiti nekretninu od požara, poplave, cijene tu dosta variraju. Tu baš dobro dođe usporedba, recimo preko Compare.hr, da vidiš ponude različitih osiguranja. Dobro, osiguranje nekretnine. Nekad banka traži i policu životnog osiguranja. To može biti još, 500 i više eura godišnje. Ovisi o puno faktora. Onda trošak upisa u zemljišne knjige vlasništvo, pa hipoteka. To je najjeftinije kod bilježnika, 30 eura po prijedlogu, otprilike. Znači upis. Da,
I još sitnice kao ovjera potpisa na nekom predugovoru ili kupoprodajnom ugovoru. Svaka ta ovjerica je bar 5 eura i nešto sitno. Nakupi se stvarno. Stvarno se nakupi. Hrpa nekih stavki na koje treba misliti. Zato je dobro znati da postoje mjesta kao compare.hr gdje možeš na jednom mjestu usporediti i ugovoriti ne samo kredite, nego i ta osiguranja, pa i telekom pakete. Može se tu ušteđeti, pronaći povoljnije uvjete. Dobro, da nekako sumiram ovu priču o solemnizaciji. Znači, važan korak, obavezan kod većih kredita i košta. S jedne strane daje sigurnost banci. Tako je, daje joj tu ovršnost. A s druge strane, nama koji dižemo kredit bi trebao pomoći da bolje razumijemo obveze kroz ono objašnjenje bilježnika. I definitivno nije isto što i obična ovjera potpisa. Točno to. I možda, znaš, za kraj, često gledamo na tu solemnizaciju samo kao na trošak. Ali vrijedi se zapitati koliko zapravo košta ako ne razumiješ u potpunosti ugovor koji potpisuješ. Pogotovo kad je u pitanju nešto tako veliko kao stambeni kredit na 20-30 godina. Dobra misao. Stvarno, neznanje može koštati puno više, odlična poanta. Eto, ako nekome treba pomoć da se snađe u svim tim ponudama kredita, osiguranja, telekom paketa i da nađe najpovoljnije, svakako bacite oko na compare.hr. Njihovi stručnjaci mogu pomoći usporediti sve to i olakšati odabir.